volonterima na Haitiju. Molim vas malo tišine, s nama bi trebali biti Tihomir, Sanja i Aleksandar. Tihomira, jel se čujemo? Čujemo se, pozdravljam Hrvatsku, pozdravljam. Ajmo pljesak za Tihomira! Dobro večer, Tihomir, ili bolje reći dobar dan, jer kod vas je sad negdje oko 5 sati, je li tako? Tako je, ovdje je negdje oko 5 sati poslije podne, uredno je vruće, nema hladnoće i nema snijega kao što je kod mene u Osijeku. Pozdravljam vas i Sanja i Aleksandar, koji su upravo prije možda nekih pola sata stigli ovdje u mjesto Leogan, gdje se svi nalazimo sa opetkim timom Vosana. I eto, pomažemo ljudima kojima smo došli ovdje, pomoći na Haitiju, iako je ovdje tako loša situacija i vrlo je teško uopće početi odnekale pomoć. No međutim, shvatite da svaka kuna koju ste dali i koja ste dala za ovu akciju je hvale vrijedna i moći će pomoći ovim ljudima ovdje. Tihomir, znamo da je teško, situacija nije nimalo laka, no uz vas je ovdje večeras u Splitu, ali u cijeloj Hrvatskoj, ovdje u Splitu 15.000 ljudi, cijela Hrvatska zapravo vas podržava i uistinu vam se divimo što ste trenutno na Haitiju i pokušavate učiniti najbolje. Tihomir, može... Pa je, to pokušavamo učiniti nešto za početak, što je stvarno ovima ljudima potrebno, jer su ostavite svoje domova u nekih 10 ili 15 sekundi potresa koji je trajao i koji je vrlo, vrlo jak bio i sam Leogan je vrlo blizu epicentra, tako da su oštećenja još veća ovdje. Iako, nažalost, je gradnja ovdje kakva je vrlo loša i to je prouzročilo te silne žrtve. Leogan je jedno mjesto od 150.000 stanovnika u kojem je poginulo negdje oko 30.000 stanovnika poginulo u samom potresu. Naš kamp se nalazi u jednoj školi, nekada koja je bila škola, katolička škola jedna, u njoj je poginulo 55 djece, poginulo u momentu, znači samo zemljotresa. Živajte! Svako dobro želim, uredno se zabavite. Pozdrav još jedan put.